Pozdrav svima sada kada naši patriote, poraski obveznici, ludaci, bolesnici, pametni ljudi, svi ostali koji ste ostali u Srbiji, svedoci i očevici uništenja i razaranja ove zemlje. Izgleda da imamo nove informacije, nisu skroz potvrđene, ali neka ste ih čuli prvo ovdje pa ćemo vidjeti nek mi gospod bog oprosti ako lažem, ako, mislim, bit će prvo red da se ovaj oprosti Brnabićki, Vučiću, Nestoroviću, Mikiju Aleksiću, ovim onima, ima i svim onim prethodima, Draškoviću, Dinkiću, Miloševiću i tako dalje, i tako dalje. Ovome iz Nove demokratije, pa iz Ujedinjenih regiona, pa iz G17, pa da ne idemo sad na Krcu, na Rankovića i, i, i ne znam, i tu ekipu. Stambolića i, i posle Pašića i slično, ajmo mi da se ovaj sad, ili ovih lažnih četnika, recimo ovaj Nemanja Dević izgleda da me negde pominjao i rekao je kao, uh, kao kako to neko može, to su mi jučer baš rekli, kako to neko kao s 22-3 godine ponaša se kao da sve zna, kad je taj stigo da sve pročita, misleći na mene, valjda reku imenom i prezimenom, ovaj, Treba Nemanju Devića pitati što laže u knjigama kad piše ovaj, kad predstavlja broza goreg nego što jeste. Ja ga ne, ne aboliram uopšte, ali oni su, na primjer, pisali u toj njegovoj knjizi, taj isti Nemanja Dević, da je izvesni Golubarev, koji je bio um, agent Nedićeve specijalne policije, da su ga, Dević laže, da su ga komunisti iz Titovi ubili 44 a on čovjek uhapšen posle na ono Sovjeta, pa ga je Tito, pošto je Tito slao staljiniste na Goli otok, poslao ga na Goli otok, on umre u Beogradu negde 72. 73. godine. Znači, potpuna glupost, tako mi je na deset ličnosti koje su slagali. Ali dobro, bitno je da je on pročetnički i ovaj... I to se sviđa Srbima i ja to razumem. To što to nije tačno... A šta ima veze? Koga danas priga za istinu. Ovaj, uglavnom, nema to sve veze. Kažem, to su stvari nebitne, ovdje je bitno da se pričaju o gluposti i zato hajde da počnemo pričati o glupostima, o bahmutima i o sličnim stvarima, ali malo realnije nego što se priča na, na aktuelnosti. Pa da počnemo. Kaže ovako. Ruska avijacija udarila na područje gdje su koncentrirane ukrajinske snage u južnom dijelu Volčanska. Kao što smo vidjeli, tu se opet dolazi do određenih promjena na terenu, postale su i korekcije um, ukrajinske granice, odnosno ukrajinske linije fronta kod mesta Lipci. Sjetimo se da kada je ofanziva krenula preko i mjesec, govorili su mjesec, do tri im treba do pada Harkova, to su govorili ruski stručnjaci, pa su to ovdje prenosili razni, da ih više ne navodim, znati već ko su ti ljudi koji govore te priče. Ovaj, ja sam rekao, nema šansi prvo, abnormalno mali broj ljudi mali broj svega, Jedno čega je bilo i to nije bilo previše, ali ajde, bilo je nešto više 990, ne tako već artiljerijskih sistema, ali s obzirom koliko brzo nestaju i uništavaju se, ovo je bilo jasno da ni to neće uspjeti da se napravi mini buffer zona, kao što smo vidjeli, ni to nisu uspeli. Mislim na kraju krajeva čemu buffer zona kad on u dronovima Sibir, Moskvu, Volgograd i šta god hoće, je li tako, Leningradsku oblast i slično a kamoli ne znam Kursku, tako dalje, u Krasnodar svaki dan je pod pogodcima, tako da, strašno. Uglavnom, bio je ovaj požar u Novorosiji, prema preliminarnim potacima opštinska uprava nije na odgovarajući način ispunila svoje obaveze za obezbjeđenje požarne bezbjednosti. Kako kaže Istražna uprava Istražnog komiteta Ruske federacije za Krasnodarski kraj. Ogroman je bio požar, naćemo posle tačno koliko zapisao sam i to koliko je bilo koja je površina zahvaćena, ali naravno to je deo genijalnog plana. Španija šalje ponovo 10 tenkova Leopard 2A4 u Ukrajini i saopšteno će 10 jedinica biti poslata u Ukrajinu nakon popravke modernizacije u preduzećima španskog vojno-industrijskog kompleksa u Sevilji. U paket vojne pomoći Kijevu bit će uključeni i razni bageri i značajnim brojem protiv tenkovskih projektila. Tenkovi i drugo oružje utovareni su 13. jula u Luci Planirano je do kraja ove nedjelje brod stigne u jednu od poljskih luka, odakle će tenkovi biti kasnije, prevezeni za Ukrajinu. Ranije je objavljeno da je Nemačka tajno poslala još 39 tenkova ukrajinskim oružanim snagama. Ali naravno, to je posljednji paket sa posljednjim jedinicama i Soraš i ekipa nemaju para i dobro, znamo, čuli smo to već mali milion puta do sada. E, također, Rusi su preko, odnosno, specijalne snage Ahmat, Čečeni su kod Belogorovke izveli niz prilično efektivnih granatiranja ukrajinske strane, dakle to je u blizini Belogorovke i moguće da su napravili nekakve male korekcije, ali u svakom slučaju naneli su neku štetu neprijatelju. E ono što je meni lepo, ono što mi se svidlo, lepa vest jedna, ako se sjećate kada je Prigožin pokrenuo sve ono, prvo kada se žalio, pa kada je pokrenuo sve, pustilo je još jedna osoba, to je Ivan Popov, koji se također žalio. Evo ja imamo sad nove vesti o njemu, ja sam tada pričao o tome, video sam to, nije zabelaženo ovdje, jer ako se priča o Prigoženu, ako pričaju tri medija, svi mediji pričaju o tome. Ako se neko još pobunio, ajde, on je nebitan. Znači nije bitan princip, nije bitna istina, nije bitan problem nekoga tamo ko gine, ili je posla da gine ili da njegovi ljudi izginu, nego je bitno da se populističkim naslovima pumpa, ajde da kažemo, medijski prostor, da bude što više pregleda, se više što para. Dakle, jasno je, egoistični ljudski mozak sa crvljivom dušom tako reaguje, ali... Bivša komandanta 58. Arije, armije generala Ivana Popova sud je prebacio iz istražnog zatvora u kućni pritvor. Nadam se, nadam se da ovaj čovjek neće biti otrovan ili nešto tako, ili da će iskočiti ovaj, obešen kroz zatvoren prozor sa 18 metaka u leđima i kancerom u stomaku, gdje se slučajno otrovao arsenikom u procesu toga. Ali Ivan Popov, general koji se suprotstavio generalštabu u vrijeme kada je Prigožen apelovo na izdaju Gerasimova i Šojgua, i hvala Bogu, evo, zahvaljujući, kako kažu, novom ministru Belousovu, možda je to ovaj, njihov politički potez, da ga puste, vidjet ćemo, ali navodno je to krenulo ka popravdi, vidjet ćemo, plašim se da se nešto ne desi tom čoveku. Naravno, odmah će reći, ha, ovo je cija uradila, kao, pa ne bi Putin, Putin je patriota ovo, i tako dalje. za razliku od ovih kancelarijskih zamjenika Šojgua sa debolim prepunjenim džepovima, ovaj, greh popova je to što je spašavao vojsku, što je spašavao ljude i su što se uspostavio, suprostavio, da kažemo, naređenjima ovih zlikovaca iz generalštaba, ali dobro, oni su srbima heroji, a ovaj koji pokušava spasiti narod, on je izdajnik, naravno, sve je u inverziji. Ja kažem, ne možete da volite Putina, Šojgo i te likove da budete rusofili, ali ne ave se to, oni ne shvataju. Neprijatelj, kako kažu, pošto naši ovdje objavljaju neprijatelj, znači on je neprijatelj naš, Ukrajini su neprijatelji, ukro Wehrmacht i tako te neke gluposti. Dakle, Ukrajina je napala postojenje u Kurskoj oblasti, i postrojenje niskonaponske opreme gori u selu Koranevo u Kurskoj oblasti na površini od 400 kvadratnih metara nakon napada ukrajinskih dronova. Informaciju je potvrdio čak i ruski guverner te oblasti, radnici su ni jedna osoba je povređena, spasioci rade na gašenju požara, ali im ne ide nešto savršeno. Ovaj, pa gdje su ti PVO sistemi ruski, gde je to sve, ba, nikad više, a možda su ovo bile crvene linije. Da, a, također, kako kažu, u selu Lipčanovka, kod Izjuma, otkriveno je veliko skladište municije i a, jednostavno tu su bili ukrajinski vojnici i sve odletalo u vazduh, upravo u momentu istovara granata, dakle gdje su bili transportni civilni kamioni, sve je odletelo, dva hangara su uništena sa artiljerijskom municijom, koji imaju ukupni kapacitet, najmanje 400 tona i sad, koliko je tu dovedeno, koliko je to, ne možemo da znamo, ali sam već primetio vi kao bravo, 400 tona ste im uništili, znači možda nije bilo toliko puno, jer se tek istovaralo, ako se istovaralo znači da nisu bile pune ali čisto pogledajte kroz ovaj primjer, ovo su neke sitne stvari koje se dešavaju stalno, ali da pogledajte kroz ove ovaj primjere kako neki ljudi vole da lažu, da i tako dalje. Tu je bilo šest kamiona, je oko 15 vojnika, nije to... Mislim, strašno je u svakom slučaju, ali ok. A, CB90, dakle CB90, to su mali brodići koje je Švedska dostavila ukrajinskoj, ukrajinskoj mornarici. Nema potrebe za to, mislim. Bilo bi potrebe kad bi postala ruska mornarica, ali ruska mornarica se udaljila skroz iz Sevastopolja, Krima i sa svega i stoji u Krasnodaru kao glineni golub za ukrajinske dronove i naravno niti napala ni Nikolaev, pa ne mogu oni zbog toga, pa ne mogu Odesu, pa ne mogu, znaš ti koliko je bitno Zmijsko ostrvo, znaš koliko je bitna jedan hridina tu, koliko je bitan kamen koji se nalazi da ma, dobro da, ukopano je Zimsku ostrvo, imaju devet spratova dole, fortifikovani su, i tako dalje, i tako dalje. Pa ne mogu oni ratuje ceo zapad protiv njih, i tako dalje. Ovaj, tokom noći bio je također napad dronova na Krim, vidi se, postaje snimci udara na Sevastopol, vidi se tu dim. Šta je sad tačno pogođeno? Pa ono što kažu lokalci odatle da su određene radioelektronske postrojbe, kako bi je tako pravilno rekli, Ovaj, šalu na stranu, govori se čak da je neka raketa pogodila, ali to je opet ostaje veliko pitanje, da li je to tako ili nije tako. Uh, u Sjednje američke države prave novi uh, affordable, znači pri pristupačan, s pristupačnom cenom, uh, novu raketu koja će biti dugog dometa za Ukrajinu, koji će praviti Extended Range Attack Munition ili ERAM, koja će biti izgleda pa da, bit će tu i neke zapadno napravljene bombe tipa ASM i tako dalje tako dalje, pa to odlično odlično, to je isto deo plan 44. artiljerijska brigada uništila je također Rusima ali to nisu objavili Rusima skladište municije kod poligova ili pologova kako god ko od njih govorio u Zaporoškoj regiji Bože sačuvaj znate kako se zove jedinica ovaj, koja je umišta Luftwaffe <laughs> strašno ovaj, a, u E vidite, ovo je zanimljivo. sjećate se pre par dana kad sam govorio o britanskoj politici i kako oni će sad praviti balans sa liberalima s ovim s onim. Oglasio se Starmer, dakle novi premijer, liberalni premijer, laburista iz Ujedinjenog kraljevstva, i rekao ipak povlačimo izjave da će moći da se Storm šedovi koriste na teritoriji Ukrajine. Ti koji će pozivati ipak, pa ipak na mirna rješenja, pa nemojmo ovako, to će biti proces dok se ne obavi rat, naravno, to je čista demagogija. Nemojte misliti sad da će, da, će, da će dolazak nekog tamo Starmera da reši pitanje rata i da reši da Neće, naravno da neće, to je sve predstava, ali zanimljivo je način na koji se oni postavljaju. Dakle, način na koji je vrlo pametno ovaj rade. Što drugi očigledno ne umeju ili ne znaju, a možda im je i zabranjeno. S druge strane, sjetimo se onaj zakon o stranim agentima u a, Gruziji. I evo, predsjednik Gruzije, ova žena, kako god je ime bilo, priprema tužbu protiv Ustavnog suda da bi a, jednostavno sud ukinuo taj zakon o stranim agentima, jer ona smatra i želi da dokaže to na sudu da taj zakon se krši sa članom 78. Ustava Gruzije. Samo sekundak, on me zvao, izvinjavam se. Evo također u Korenkovu, pošto je ovaj požar bio, zapaljen je i Uh, low Voltage Equipment Factory Znači opet neka elektronika I tu postoje opet kažem Snimci, ništa ne radim bez snimaka i slika Dakle to što neko kaže Možda je tačno, možda nije tačno Evo kao što postoje sada slike da se u Belgorodskoj regiji U Stari Oskol Stari Oskolu su se Sudarili vozovi Neki kažu da su vozovi imali na sebi ovaj, Da su bili vezani za vojne tehnike Ukrajinska uh, vojna industrija testira novi, pa neki kao dron, ajde da kažemo, dron, dron aviončić, tako izgleda, uh, koji se zove bullet, dakle metak. I taj dron je specijalno zašto će on služiti da presreće druge dronove. Što je vrlo, vrlo zanimljiva informacija. Uh, da vidimo još jednu zanimljivu stvar, 1810. brigada Ukrajinske, pardon, Ruske federacije se pomera iz Hersona u Volčansk. Što znači da ne mogu da dovoljno vojnika postave u te regije, moraju da ih pomjeraju sa linija fronta i ne kažem na Hersonu je manji intenzitet, možda to i nije tako loše uraditi. Evo ga, snimak snažnog požara u blizini Novorosije na Kubanu, ovo je užasno, čija površina već dostigla preko 70 hektara. Dakle, to je, to je strašno kakav je požar. Ruska avijacija u oblasti Harkova uništila je branu u kojoj su oružene snage Ukrajine napadale položaj u reonu sela Starica. Sjećamo se, Starica. Sjećamo se kad su Rusi napali Staricu, pa su ovdje, ja, o, kako smiješ ovakav naslov da staviš. Pa ide ljudi malo smisla za humor što je. Nije to zgorek. E sad ovaj je zanimljiv vest kako rusofili recipiraju stvari. Kaže, ruski finansijski sektor sve uspješnije odbija sajber napade. Na osnovu rezultata za šest mjeseci 2024. godine broj uspješnih sajber napada na organizacije u ruskom finanskom sektoru smanjen je za trećinu. Na 74. Pa znači 74 napada su obavljena. I oni se time hvale. A što niste prošle godine govorili kad je bilo preko 100 napada šta se dešavalo? Znači, ali ne. I to 100 napada za šest mjeseci. Znači to je preko 220, 230. Ko zna koliko? možda i više, ako se gleda na šest mjeseci vjerojatno i od prethodnih šest mjeseci manje nego onih, možda je 300 napada ali to se ne govori, to se čuti kad sam ja govorio o tim stvarima ali nisam govorio o 300 napada, govorio sam o njima što sam znao i što se pokazivalo sa Moldavijom, sa ovim, sa onim pa sa Transnistrijom, odnosno Pridnestrovljem ovi su govorili to je ukrajinska propaganda mali, ko te plaća idi bre u britanskom basadu pusti nama da nas brani bokan Nestor i ne znam ko je još Boško, Milica i tako dalje. Ovaj da. Svaka čast. Uh, isporuke uh, ove tajne Nemačke, dakle sa 39 tenkova, su obavljene krajem juna, početkom jula. I ko zna koliko je još tih, sjetimo se i atakamsi koji su tajno, pa sjetimo se Vučića šta on radi i tako dalje i tako dalje. su obavljene krajem juna, početkom jula, Kijev je između ostalog dobio od Berlina, pritom tajno, i 10 Leoparda, 20 borbenih vozila Pešadije Marder, 3 Himars instalacije kao i sisteme PVO Iris T i Iris, Iris T SLM i Iris T SLS. Tako da... Odlično nigde kraja ratu, nigde kraja stradanju, nažalost je tako i nastavljat će se sve ovo i mi ćemo da vjerujemo da već od septembra dolaze Rusi na Dunav da reše naše stvari, kad to ne bude uspelo, onda čekamo izbore i Trumpa i onda posle toga ćemo da čekamo a, Novu godinu, onda pravoslavni Božić, nakon toga šta ide Srpska Nova godina, onda ne možemo zbog praznika i sačekamo par dana, e onda dan zaljubljenih pomirit će se braća u poljuću sa Antihristom, nakon toga idemo 24. februar napad Ukrajine, odnosno, da li tako, pošto informer je prene ovdje da je Ukrajina napala Rusiju 24. februara 2022. godine, srpski mediji, i onda ništa, posle čekamo 8. mart, dan žena, da Estonija i ovi koji imaju žene za premijere i predsjednike kažu, znate šta, mi izlazimo iz NATO pakta, Putin je pravi gospodin gentleman. Posle toga ne znam šta je u aprilu, vjerojatno nova ruska ofanziva, onda u maju raspad NATO pakta i tako dalje i tako dalje. Tako da navikli smo, život prolazi, mi čekamo da prođe, do tad do iskopavanja kreću, Srbija se rasprodaje, zadužuje, uništava, ulažemo u struju, tad ćemo imati po 15 klima uređaja, neće više biti zidovi, nego će sve biti klima uređaja, od vrha do dna i, onda će, i na plafona će onda da ih stavljaju vjerojatno, samo je lustar za učića i eto pretpostavljam da će se tako stvari odvijati I što kaže ovaj jedan naš analitičar <laughs> za Rusak oni moraju ići do Lisabona e to je to kaže da se malo prošetaju po Berlinu Rimu to je rekao u posljednjem intervju, kaže malo na Balkan info malo da se prošetaju Rusi po Berlinu Rimu Parizu Lisabonu i oni će tamo istići odlično Ništa, hvala vam svima na pažnji i mi se vidimo u nekom od narednih videa. Ja vas pozdravljam i prijatno.